Položaj svih radnika Kutinske Petrokemije je neizvjestan jer se ne zna kako će se riješiti blokada računa tvornice gnojiva od strane Hrvatske poštanske banke. S druge strane, poljoprivrednici upozoravaju da bi mogli imati milijarde kuna štete ako radnici ispune prijetnju i stopiraju isporuku mineralnog gnojiva. S nedjeljne smjene radnici Petrokemije su izašli zabrinuti ne samo za plaću koja treba stići do 15. već i za svoj posao i budućnost tvrtke. Ako ne bio zabrinut, iz iskustva se zna da nije niš dobro bilo kad su blokirali nešto. Kad je plaća na Petrokemiji, onda se vidi u gradu da je odmah življe, ljudi više kupuju. Katastrofa jednostavno bila. To je mrtav grad što je velik. Kutinski gradonačelnik osudio je HPB-ovu blokadu jer istaknuo je ugrožava oko 10.000 Kutinjana. Uzbunu diže i sisačko-moslavački župan koji je pisao premijeru Milanoviću. To je nešto što bi stvarno pogodilo gospodarstvo ove, ja bih rekao, najlošije županije po pitanju gospodarstva, jer prije toga znamo da je ugašena i željezara ili evo gotovo da ne radi, pa tu imamo i Herbos. Situacija se nije pomaknula s mrtve točke, a ako se račun sutra ne odblokira, radnici neće isporučiti gnojivo za domaće poljoprivrednike.